A u posljednje vrijeme naviknuli smo iz Siska slušati vijesti o propasti industrije, gašenju radnih mjesta, no sljedeća priča pokazat će vam da i u Sisku ima onih koji su unatoč krizi uspjeli opstati. U nekad vodećem industrijskom gradu nezaposlenost je više od 6.000 ljudi. Ipak pronašli smo čak 5 pozitivnih primjera onih koji u Sisku ponovno žele oživjeti proizvodnju. Ivana Pezo-Moskaljov. Na tisuće pari cipela prošle su kroz Željkove ruke. Da zatvori postolarsku radnju u kojoj je brusio zanat ni ne pomišlja. Jedna je ovo od njih 5 u središtu Siska koje su i u krizi opstale. Dobiš 30 kuna i sretan si da si zaradio za kruh i mlijeko i zaradi se tako da možeš normalno pristojno živjeti. Manje popravke Siščanima čak i ne naplati. Za djecu džabe, pa za sportaše džabe, za plesače džabe. To oni nešto stvaraju. Neko zadovoljštinu mi stvara to. U pogonima nekadašnje sisačke željezare strojevi se gotovo i ne gase. Mislim da smo mi jedna jako svjetla točka u Sisku. Proizvode specijalnu vrstu keramike, ali i vrlo skup industrijski safir. Kupci su im vodeći proizvođači mikročipova. Zaposlenici su se obučavali u Americi, otkuda je i vlasnik. Investitor je rođeni Siščanin koji tamo živi već 35 godina. Investirao je ovdje izravno u proizvodnju. 70 mladih Siščana ovdje radi. Porastali broj narudžbi i vjeruju da će zaposliti još ljudi. Nastavljam dalje raditi. Žele to i ovi mladi dizajneri. Malo ih je, no svojim su informatičkim idejama osvojili domaće, europsko, ali i američko tržište. Web stranice, Facebook aplikacije, aplikacije za pametne telefone. Dugo je vremena trebalo da klijenti nas prihvate i kažu gle, oni su iz Siska, ali idemo s njima raditi. Mihovil za posao ne brine. S drugima se obučava u tamošnjem kulinarskom institutu, uvjeren da je i on budući masterchef. Nadam se da ću uspjeti. Naši studenti trenutno rade i u Danskoj, i u Italiji, i u Nizozemskoj, i u Njemačkoj. Doduše neki su ostali u Hrvatskoj. Automobil na solarnu energiju inovacija je učenika tehničke škole. Izgradili su ga svojim znanjem, ali i europskim novcem. Europska unija financirala je puno više. Oko €1 milijun je tu došlo na neki način i potrošeno na koje kakve aktivnosti. No mladi konstruktori žele se okušati i van hrvatskih granica. Probat ću se vratiti jer mislim da sam toliko dužan mome gradu da pokrenemo neku proizvodnju. Itekako su dokazali da to i mogu.